Upravo to, ako bi radio nekakav presjek unazad 10 godina pa do sada, znači prve godine smo imali nekakve, ajmo reći, djecu koja su čak neka od njih i bile prvi puta na festivalu, znači djeca koja su baš nekakav prvi doticaj sa takvim vrstom festivala. Ako gledamo sada danas u novije vrijeme, prošlo je unazad možda par godina, ovdje već imamo djecu koja su naučena na nekakve festivalska događanja, na televizijska događanja tipa tih različitih šovova, od RTL-a do Pinkovih zvjezdica. To su djeca koji su sve bili učesnici, čak i visoko plasirani, neki i pobjednici tako velikih festivala. Nama je to naravno jako drago iz razloga što to dokazuje koliko je ovaj festival jak kada takva djeca dolaze na ovaj festival. Primjera radi, reći ću prva zmagovalka, znači prva pobjednica ovog festivala, Amadeja Begović, je nakon toga nastavila nekakvu svoju glazbenu karijeru. Kao što sam već napomenuo, prošlogodišnja pobjednica festivala i to iz srednje skupine, pazite, ona je zauzela treće mjesto ove godine na dječjem San Remu, to je izuzetno veliki uspjeh. Jedan pjevač iz Hrvatske koji je isto također bio učesnik ovog festivala i došao čak i do finala, nije pobjedio, ali je došao u finale. On danas puni dvorane i po Hrvatskoj i po Srbiji, znači na prostoru bivše Jugoslavije, znači njegovi su koncerti svi rasprodani. Što nam to govori? Pa upravo to da je ovaj festival toliko jak da iznjedruje djecu koja se i dalje nastavljaju baviti glazbom, koje postaju stvarno velike zvijezde. I naravno to je nama izuzetno jako drago i daje nam daljnje podsjetnik da radimo još jače, još bolje, premda velim produkcijski, organizacijski, sa kvalitetom svake godine ide stepenicu više i mislim da ovdje djeca stvarno mogu doživjeti jedan ugođaj pravog festivalskog duha.